dokažem istinu u ovome procesu sa Stipom Mjesića, da me tužio, da sam ga tužio da je krivokletnik, elementarna nepogoda. Ja ostavim pri tome, izaću dati izjave, iznijeću svjedoke u ovoj pravnoj stvari da je krivokletnik, elementarna nepogoda, i tada ću on dati izjave. Znači planirate dokazati da je to što ste rekli? Da, apsolutno. Stipe Mesić je krivokletnik i elementarna nepogoda hrvatskog naroda.